U 10. mjesecu otvorila pregovore, odnosno sada su otvoreni pregovori za osnovicu i rast plaća u 24. godini. Prezentirala je podatke o kretanju rasta plaća nositelja službe. Tada se vidjelo da su liječnici od 7. mjeseca 2016. do 10. mjeseca 2023. dobili rast plaća u realnom iznosu 29%. Medicinski tehničari 33%. Socijalni radnici 31%, radnici, učitelji, nastavnici u obrazovanju samo 21%. Što to znači? Tada smo već istaknuli da očekujemo za rast plaća u obrazovanju najveći rast plaća. To je jednostavno jedino prirodno i logično. To što nas ima brojčano mnogo ne znači da zaposlenici u obrazovanju sa visokom stručnom spremom smiju toliko zaostajati za ostalim javnim službama. Svi pritisci koji se sada rade su objektivni, ali oni ne nose stvarni rast plaća koji je nužan i ujednačen rast plaća u javnom sektoru. Obrazovni sindikati, zaposlenici u obrazovanju imaju pravo zastupati da njihovi sindikati njih zastupaju na najkvalitetniji mogući način. Mi to trenutno radimo kroz pregovore, ali pratimo kako će vlada odreagirati na sve ove pojedinačne zahtjeve. Tako da, ukoliko imate nešto reći, slobodno. Ono što je vlada prilikom dogovora za 5% jasno naznačilo da će rast plaća u obrazovanju biti najveći. I sada ovaj pritisak znači grabljenje u tu zajedničku masu novaca. Mi to ne možemo dozvoliti. Ne zato što mi ne želimo da drugima rasta plaća, želimo da njima plaća još veća. Ali svaki pojedinačni rast plaća mora biti praćen dodatnim rastom plaća nastavnika i učitelja u školi i srednjoj školi. Da se ne bi činilo da obrazovni sindikati šute, mi ne prijetimo štrajkom, mi znamo ono što nam je brojčano, argumentirano, dokazano, to očekujemo, na tome inzistiramo i ne vidim razloga da to tako ne bude. Jer ako ne bude, onda je obrazovanje stvarno nevažno, a ja vjerujem da obrazovanje jest važno, da rad obrazovnih djelatnika jest važan kao temeljna djelatnost u ovom sustavu i ako to država u ovom trenutku kad novaca ima ne prepozna, onda nam je svima jao u budućnosti. Hvala vam svima.